proglašavam ovaj park otvorenim. Djeca iz Kotora nestrpljivo su čekala ovaj trenutak. Umjesto predsjednika opštine, mlada šahistkinja Darija Majer svečano je otvorila veliki gradski park, čime je potvrđeno da ovaj prostor pripada prije svega najmlađima. Ja se jako radujem zbog otvaranja ovog baš lijepog parka. Nisam znala da ćemo dobiti ovako lijep park za naš grad Kotor. Ova dječja zona, opremljena najsavremenijim mobilijarom, već je osvojila srca mališana. Najviše mi se sviđa kućica, baloni i tobogani. Radujem se otrovanju i meni se najviše sviđa ovo gdje se djeca ljuljaju. Obišla sam sa tatom sve. Baš mi se sviđa što se otvorio, zato što ću ovdje svaki dan sigurno da idem sa drugaricama. I sad ne znam da li će bude ovo crtanje svaki dan, mislim da neće, ali one ljuljaške tamo super baš. Hoću igrati se i sve je dobro, veliko je, ima da se šeta i sve. Tako lijepo je, puno djece i sve. Ovaj park mi se jako sviđa i najviše mi se sviđa što ima igralište, i baloni, svašta ima. I večeras mi se baš dopalo. Otvaranju parka, koji je pažljivo osmišljen da zadovolji potrebe različitih posjetilaca, raduju se i stariji. Posebno zadovoljstvo je što za djecu ima puno sadržaja. Tako neka ovaj park za djecu bude park zdravlja i park znanja. Odlično, prava stvar. Ovo je bilo potrebno za ovo naše naselje ovdje. Mi smo došli iz Novog Sada i mi naprosto uživamo u vašem novom parku i mislim da je ovo fantastična stvar što je Kotor dobio. Ima da su mnogi sumnjali, u srcu grada na 12.000 kvadratnih metara, umjesto zgrada, poslovnih prostora i tržnih centara, stvorena je javna površina koja će tek za deceniju dvije pokazati koliko je značajna za grad, naveo je predsjednik opštine Kotor. Ukoliko u Kotoru u narednih vijek ili više ne bude nekih značajnih promjena, revolucionarnih, ili ukoliko ne dođe do nekih prirodnih katastrofa, ovo je bila posljednja prilika za ovaj grad da stvori ovakav prostor i stvorenje. Ovo nije ni zasluga pojedinca, niti zasluga trenutka, ovo je zasluga svih nas zajedno koji smo na bilo koji način u ovome učestvovali. Ali ne samo što je nešto čime treba danas da se ponosimo, ovo je naš legat i naša zaostavština za decenije i vijek ispred nas. Čak 6 različitih funkcionalnih cjelina oblikuju ovaj park, gdje se posebno ističe dječja zona, šetne i trim staza, uz miran prostor sa ležaljkama namijenjen odmoru. I dok uživaju u druženju i pjesmi, djeca priželjkuju još ovakvih mjesta. Željela bi odraslima da poručim da nam treba još ovakvih parkova. Nakon svečanog otvaranja, djeca su ispunila igrališta. Roditelji uživali u druženjima, a penzioneri, okupljeni na klupama, razminjivali su utiske o novom prostoru za odmor, što pokazuje da će ovaj park biti mjesto gdje se susreću generacije i stvaraju nove uspomene i priče.